Danas evo posebno objavljujemo novu investiciju od 200 milijuna kuna u ovaj proizvodni pogon u Kanfanaru, čime BAT širi svoje poslovanje u Hrvatskoj. Tvornica u Kanfanaru će proizvoditi jednu potpuno novu kategoriju proizvoda, čime Hrvatsku stavlja na mapu najsnažnijih proizvodnih lokacija unutar BAT grupe. Na ovoj lokaciji ćemo proizvoditi grijane duhanske proizvode, odnosno neostikove za naš glow hyper uređaj. Pored ove investicije, objavimo također investiciju od 10 milijuna kuna u hub u Rijeci, koji postaje BAT-ov logistički centar za proizvode nove kategorije za cijelu Europu i šire. Ovim putem također želimo zahvaliti Vladi Republike Hrvatske na čelu sa premijerom Andrejom Plenkovićem na naporima da ostvare pozitivno investicijsko okruženje koje mi pronalazimo pozitivnim za daljnje investicije. BAT kao grupa na svim tržištima na kojima posluje se truditi ostvariti, oformiti kompaniju budućnosti koja će za sve svoje zaposlenike, potrošače, društvo u cjelini i investitore ostvariti bolje sutra. To ćemo se truditi raditi i u Hrvatskoj. Hvala. Hvala. Dobar dan, evo drago mi je da smo danas u Kanfanaru nakon razgovora sa gospodinom Kolobarom i njegovim suradnicima. Mogu izraziti zadovoljstvo da British American Tobacco nastavlja sa ulaganjima u tvornicu u Kanfanaru, osigurava radna mjesta, nova investicija od 200 milijuna kuna u nove proizvode, znači i novi elan, novi entuzijazam, novi generator poslovanja, a naravno time i doprinos hrvatskom gospodarstvu. Ono što je posebno važno da je riječ o kompaniji koja zapošljava 1600 ljudi, još 800 ljudi, tjesno surađuje sa BAT-om pa onda i živi od njega, što mislim da je jako dobro. Planovi koji postoje na razini investicija su koordinirani sa njihovom centralom u Londonu i mislim da će svi radnici koji rade ovdje u tvornici u Kanfanaru biti zadovoljni, da će cijelo gospodarstvo Istarske županije od aktivnosti BAT-a ovdje imati koristi, a isto tako vjerujem da ćemo nastaviti kvalitetnu suradnju i dijalog koja potvrđuje našu politiku koja je otvorena za ulagače, za velike globalne kompanije
koji posluju u Hrvatskoj, posluju na kvalitetan način, imaju dobru suradnju, omogućujemo protočnost njihovih investicija i ono što je posebno zanimljivo da se u Rijeci napravio svojevrsni hub na temelju kojega proizvodi koje British American Tobacco iz Kine distribuira po cijeloj Europi. To je i dodatna potvrda privlačnosti Rijeke kao izrazito važne prometne i gospodarske luke za Republiku Hrvatsku. Drago mi je da dobro surađujemo i tako ćemo nastaviti i u buduće. Evo, samo kratko, spomenuli ste radna mjesta, dugo se govorilo o ostanku Bata, na kraju tvrtka ostaje, što se znao već mjesecima. Je li vlada napravila određene ustupke prema samoj grupaciji kako bi ona ostala u Kanfanaru? Vlada je vodila računa o hrvatskom gospodarstvu, o tome da stvorimo preduvjete da sve strane kompanije koje rade u Hrvatskoj, svi ulagači, imaju jednak tretman, a očito je da je Bat odlučio da im je tvornica u Kanfanaru važna, da žele ulagati ovdje, da je Hrvatska bitna, a to znači da imamo osigurana radna mjesta. A što se u stvari umeđu vremenu dogodilo od tada kada je Bat najavljivo odlazak pa do sada? Je li vlada imala neke pritiske pa je popuštila? Ne. Nikakve pritiske nismo imali. Ono što vlada radi, vodi odgovornu politiku, politiku koja se odnosi na stvaranje povoljne klime za sve ulagače u Republici Hrvatskoj, za privlačenje kompanija, za zadržavanje radnih mjesta i naravno za investicije. Hvala kolega. Hvala vam lijepa. Svako dobro. Doviđenja. Ti ostaješ još samo. Idemo dalje. On the best. Hvala.